jedno i drugo ovoga, su rekao bih da su jedno i drugo ljubavi, ali ples je ipak prva ljubav. To je jako dobro pitanje, oboje. Kizomba. Teško. Aha, nisam čuo sam te što. Još dam teško. Pa više bih volio pozitivne kritike. Šalim se, naravno, malo negativne kritike su sastavni dio rada i života, tako da mora biti negativna kritika. To je teško pitanje. Iz godine u godinu se mijenja. Čokoladu. Čokolade. Ne znam, to je bilo jako davno ovoga, ali vjerojatno neka plesna sa natjecanjem. Da. Još nisam siguran, ali ako bih morao odgovoriti, onda bih rekao jednu dozu svoje glavosti ili tvrdoglavosti. Na zidu uredu. Što brže. Srednje strog i podosta pravedan. Ne. Ovisi kako snimanje. Snimanje super talent. Moguće. Skener osobnosti je jedina i najbrža metoda za prepoznavanje nečije osobnosti samo po tome kako je netko obučen, izgleda i kako govori. Neostvarena životna želja. A to isto ovisi u ovom trenutku malo više uspjeha u poslu. A veselu. A, takozvanom prijateljskom uvjeravanju ili očinskom uvjeravanju. Ne radite ništa.